Zbog vremenskih uvjeta, velike količine otopljenog snijega i konfiguracije tla, u posljednjih se nekoliko dana samo na području zapadnog dijela Varaždinske županije aktiviralo 30-ak novih klizišta. Na sreću, prilikom aktivacije klizišta nije bilo stradalih ni ozlijeđenih, no zbog velikih šteta koje financijski ne mogu podmiriti jedinice lokalne samouprave i županija, župan Predrag Štromar zatražit će proglašenje elementarne nepogode. Procijenjena vrijednost štete zapravo je negdje više od 40 milijuna kuna, a do kraja tjedna ćemo imati prave informacije i možda čak idući tjedan proglasimo elementarnu nepogodu. O visini štete u samoj općini i prema visini proračuna se utvrđuje ta šteta, ima zakonska procedura, samo izašli su procjenitelji iz općina i grada, a sad trebaju naši procjenitelji izaći i utvrditi okvirnu štetu. Odron uz županijsku cestu na području Sutinske između Višnjice i Žarovnice najveće je klizište u Varaždinskoj županiji nastalo ovih dana. Zbog odrona je cesta još uvijek zatvorena za promet. Iako još uvijek aktivno, započela je prva faza sanacije klizišta. Svake godine nam se događaju klizišta i postoje 50 klizišta na području županije, na županijskim i lokalnim cestama, ali evo, nakon dugo vremena je baš cesta zatvorena, jednostavno fizički zapriječena i evo, srećom krenuli su radovi u sanaciji i tek sada ćemo vidjeti na koji način samo klizište sanira dok maknemo zemlju sa ceste. Zbog uglavnom brdovitog položaja u Lepoglavi godišnje nastane 10 klizišta, a samo u ovih nekoliko dana otvorilo se 13 novih klizišta. Posebno je ugroženo područje Višnjice i Kameničkog Podgorja, gdje je jedna obitelj morala napustiti svoj dom, a grad je pomogao u pronalasku privremenog smještaja. Na ostalim klizištima na području grada Lepoglave imamo ugroze kako naših lokalnih nerazvrstanih cesta, imamo nažalost i ugroze i domaćinstava i kuća i gospodarskih zgrada. Mi smo napravili evidenciju i troškovni dio, evo koliko smo mogli, štete su preko 4 milijuna kuna. Na području Lepoglave ugroženo je 10 domaćinstava, a slična je situacija i na području Bednje, općine od posebne državne skrbi. Tamo je uz 52 postojeća aktivirano 13 novih klizišta. Šteta novonastalih klizišta se procjenjuje na više od 5,5 milijuna kuna, što je više od izvornog proračuna općine. Ono što nas naročito žalosti da su ugrožena 2 gospodarska objekta koja su ispucana i zapravo ona se više neće moći koristiti. Imamo jednu nerazvrstanu cestu gdje smo morali započeti sa radovima i u subotu radi sanacije, jer ljudi koji su došli svojim kućama iz Zagreba ili iz Slovenije nisu mogli napustiti svoje domove osobnim automobilima. Sva su klizišta još uvijek aktivna, a ukoliko idućih dana bude padalina, mogla bi se aktivirati i nova klizišta. U ugroženim općinama i gradovima najavljuju kako će se pobrinuti za stanovnike kojima prijeti opasnost.